Moje ime Darko Dodik. Ako je to tajna za Ured obrane, Hrvatsko vijeće obrane i njihove kompjutere, kao što je tajna i za veliki broj zaboravljenih branitelja, onda ova tema o kojoj ćemo danas razgovarati nikako neće biti tajna, niti smije ostati tajna i mi ćemo je svakako predočiti javnosti. Ovdje s nama je brigadir Petar Kolakušić, s kojim ćemo razgovarati o knjizi čiji je on koautor, a naslov knjige je Domovinski rat i zločini nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini 1991-1995. godina. Ja ga lijepo pozdravljam i molim ga odmah za početak da nas uvede u cijelu temu današnjeg razgovora. Dobar dan svim gledateljima, odnosno slušateljima ovog intervjua. Dakle, današnja tema razgovora će biti, pored projekta knjige Domovinski rat 1991-1995. godina i ratni zločini nad Hrvatima u BiH, čiji sam ja jedan od četiri autora, razgovarat ćemo malo i o temi, odnosno obljetnici koja nam slijedi 14. rujna 2020. godine, odnosno razgovarat ćemo o događajima koji su se zbili i njihovim uzrocima i posljedicama 14. rujna 1993. godine. Radi se o događajima i masakru u Uzdolu koji se dogodio, dakle, tog dana. Da ne zaboravimo, molim vas, Petre, mogu ja slobodno, Petre, jel? Naravno. Da. Samo nas upoznajte sa vašim kolegima koji su koautori knjige. Dakle, ideja o nastanku ove knjige bila je prisutna prije 10 godina i tu ideju je meni prije 4 godine iznio general Zlatan Mija Jelić u jednom našem razgovoru. Ja sam prihvatio tu ideju da sudjelujem u radu, sudjelujem u ovom časnom projektu i, dakle, prije 4 godine, nakon toga u razgovoru sa gospodinom doktorom Antom Nazorom, direktorom Hrvatskog dokumentacijskog centra Republike Hrvatske i doktorom Davorom Marijanom, također povjesničarom, da nam pomogli da se pridruže ovom projektu. Oni su to također prihvatili, tako da imamo knjigu u hrvatsko-engleske verzije koja je 918 stranica i knjigu hrvatske verzije koja će biti, dakle, knjiga hrvatsko-engleska verzija je dvoknjižje, jer nismo mogli jednostavno tehnički uvezati ovoliki broj stranica, i hrvatska verzija koja će izići za 15 dana iz tiska, koja ima 675 stranica. Dakle, također, kad je u pitanju ova knjiga, mi smo na ovoj knjizi imali jako dosta suradnika. Oni su uglavnom zapovjednici iz Domovinskog rata, neke udruge na lokalnoj razini koji su proistekli iz Domovinskog rata i neki pojedinci koji su, bez kojih, čije pomoći to sigurno bi bilo teško ili nemoguće napraviti. Petre, da krenem odmah sa pričom o samom temi i o samim zločinama, tako da pitanje bi za vas otprilike bilo: u ponedjeljak se obilježava tužnu obljetnicu krvavog 14. rujna 1993. godine, kad su pripadnici armije Bosne i Hercegovine u pomahnitalom pohodu na selo Uzdol i za Oksa oko njega ubili 29 civila, žena, staraca i djece i 12 vojnika Hrvatskog vijeća obrane. Što nam možete reći? Što se točno tu dogodilo? Dakle, da bi odgovorio na to pitanje, jednostavno je nemoguće sa malo riječi reći šta se to dogodilo, šta je bilo uzrok
tom događaju, odnosno o posljedicama koje su. Dakle, ja ću se vratiti na svibanj i lipanj, dakle prva polovica lipnja 1993. godine, kada je vladalo relativno zatišje na uskopasko-ramskoj bojišnici, jer sada je to nama lakše sa ovog vremenskog otklona razgovarati, budući da smo među vremenu i došli do određenih informacija, dokumenata i tako dalje. Dakle, vlada je relativno zatišje sve do 18. lipnja 1993. godine, kada je armija BiH u selu Jurići, općina Prozorama, napravila jedan zločin manji po broju žrtava, a nikako manji po brutalnošću. Tom prilikom su ubili starču od 86 godina i dvoje djece. Nakon toga je ponovo nekako, nisu uspjeli dakle u nakanama da uzeti taj prostor, nakon toga je ponovo vladalo nekako zatiše sve do 18. srpnja 1993. godine, kada armija BiH napada Bugojno. Treba napomenuti da su oni u to vrijeme planirali, odnosno donijeli odluku o sprovođenju, odnosno planiranju i sprovođenju operacije pod nazivom Neretva 93. I svakako u vojničkom smislu ovaj dio njihovog desnog krila, znači Bugojno i cijela uskopasko-ramska bojišnica, i ne stajal na putu iz dva razloga. Prvo, što je to široka fronta. Drugo, oslobađanjem tog svoga desnog krila, odnosno rješavanjem, kako bi to se rekao, oni bi oslobodili dio snaga koje bi mogli usmjeriti dakle, svojim glavnim pravcem napada prema moru. U tom smislu, dakle, napali su i zauzeli 18. srpnja 1993. godine su napali Bugojno da bi eksploatirali te početne uspjehe, odnosno radili su koordinirano i 28. srpnja su napali selo Doljane i znamo šta su počinili, dakle, ponovo zločin, masakr, sa vojničkom nakanom da zauzmu Sobička vrata, odnosno da ugroze pravac, odnosno putnu komunikaciju koju smo imali prema Tomislavgradu, dakle, govorim o posebama i uskopasko-ramske bojišnice. Kako nisu uspjeli Doljana, napravili su ono što su napravili, ali vojnički nisu uspjeli. Zauzeli su Bugojno, dakle, kraj srpnja, odnosno točnije 28. 29. srpnja. Jednovremeno su svojim snagama napali Crni vrh. To je područje koje se nalazi između Rame i Uskoplja, s namjerom da presijeku komunikaciju Rama Uskoplje na način da bi odsjekli, odnosno na dva dijela podijelili taj dio bojišnice. I u tome nisu uspjeli. Nakon toga, ponovo vlada nekakav, jeli, malo primire, ali ne odustaju od rješavanja tog svog desnog boka, desnog krila. I 13. rujna 1993. godine u večernjim satima vrše napad ponovo na Crni vrh, kao najdominantniju kortu, odnosno na tom dijelu, i također u tome ne uspijevaju. I to je bio vjerojatno nakana da se stvore taktičke pretpostavke za ono što se slijedilo 14. rujna. 14. rujna u Zoru napali su iz dva smjera, dakle jednim svojim desnim krilom su išli ponovo prema Crnom vrhu, drugim, odnosno lijevim krilom su išli prema Uzdolu, i u tom pohodu su sa snagama Prozorskog bataljona ojačani fočacima, dakle, koji su dopremili za tu akciju, i dijelom snaga brigade Neretvica, odnosno točnije s njihovim diverzantskim odredom, i učinili su u Uzdolu neviđeni masakr. Dakle, oni nisu napali crtu bojišnice, težišno gdje su, znači ovaj dio komina i velike kose, nego su kroz međuprostor gdje je bilo nemoguće zatvoriti
staviti vojnika do vojnika, a poznavali su teren budući da su išli u školu tim prostorom. Kroz međuprostor su ušli i zatekli civile, starce, žene, djecu na spavanju i sve što se, do čega su došli, pobili su. Stravično je bilo vidjeti, ja sam to vidio. Ženu sa dvoje djece leže na putu mrtvi. Dečko je imao 10 godina, sestra mu 12, majka, ubijeni metkom u potiljak. Dakle, nikakva teorija ili konstrukcija da je to bilo granatiranje, kako oni žele to prikazati sada. Dakle, ubisa se godila namjerno, iz neposredne blizine, spaljeno je dio tijela koji su zatekli u kući, kuće, štale, je to bio to užas. Koja mi je bila namjera u vojničkom smislu, dakle, ovo nema veze sa onim što vojničkim, to je kukavičuk, dakle, lako ubiti djecu i žene. Htjeli su preko sela Krančići izbiti na komunikaciju Jablanica-Brozor, točno u mjestu Gračanica, odnosno Crni most, to su moje pretpostavke, dakle i ovo što sam sve rekao, to su moje vojničke pretpostavke, da dio ovog dijela bojišnice, odnosno rame, podijelu dva dijela, donja rama i ovaj dio grada sa gornjom ramom, kako bi, ako bilo uspjeha prema Crnom vrhu, a nije ga bilo, njihovog uspjeha da zatvore taj dio prostora i da naprave nekoliko enklava, jeli enklava uskoplja, pa prozora, pa donje rame, da bi to, hvala Bogu da to nisu uspjeli. I mislim da je to otprilike bilo nešto što je bilo najteže armiji BiH za riješiti. Ne kažem šta bi se dogodilo dalje da su otišli, ali to im je bilo nerješivo i mislim da je taj uspjeh njihove akcije je tu onemogućen. Petre, iz tvog izlaganja odmah, da tako kažem, izlazi pitanje, je li ko odgovarao za te potrese zločine koji su nad civilima uzdovali? Haški sud je vodio postupak protiv Stefana Halilovića, načelnika njihovog armijskog generalštaba, i on je pravomoćno oslobođen optužbi za ove zločine i za i druge zločine koji su se dogodili u toj operaciji. Na sudu Bosne i Hercegovine nepravomoćno Enver Buza, zapovjednik Prozorskog bataljona, je osuđen na 12 godina zatvora, presuda je prvostupanjska, dakle nije još pravomoćna, vidjet ćemo šta će se dogoditi u drugostupanjskom postupku. Koje je objašnjenje iz Haga se na neki način, kako je Hag opravdao to oslobađanje? Pa otprilike ću pokušati interpretirati ono što sam pročitao i čuo, dakle da on nije, govorimo o Stefanu Haliloviću, optuženiku u Hagu, da nije imao on efektivnu kontrolu nad snagama koji su sudjelovali u operaciji Neretva 93, da je to bio Rasim Delić, ali evo ne znam, na temelju kakve činjenica, Hag je imao sve na raspolaganju, dokumentaciju, motive i političke motive rada Haškog suda, mislim da ja ne mogu ulaziti, samo znam da je to bilo šok za sve nas kada znamo da je on bio prvi čovjek armije BiH. Tim prostorom uvijek je neka kriza, ali pa sad vlada i kriza korone. Evo, da malo duhovitije sve to prokomentiramo na neki način. U ponedjeljak slijedi obilježavanje te tužne obljetnice. Kako će se to obilježiti ove godine s obzirom na pomenutu krizu? Dakle, kad je u pitanju sam protokol, tu nema nekih promjena. Dakle, u 10 sati, prema ono što ja znam, u 10 sati će biti polaganje vijenaca na spomen obilježju, novo izgrađenom spomen obilježju za sve poginule branitelje na tom području, u tom Domovinskom ratu, bez obzira da li su iz Rame ili ne. Taj spomenik je sagrađen prije dvije godine.
nakon polaganja vijenaca, dakle na tom spomen obilježju, u mimohodu sa stjegovima će se doći do pred crku i tu će biti služena sveta misa. I nakon svete mise u Pijelu, u memorijalnom centru koji je sagrađen blizu stare crkve na Uzdolu, i tu će biti vjerojatno kraj do sadašnjih godina, dok prije ove krize, epidemiološke ove situacije, bilo je neko druženja, da li će to biti ove godine, vjerojatno ne, nisam siguran, ali sigurno će organizatori voditi računa da se zaštite svi ljudi u smislu provođenja ovih epidemioloških mjera, okupljanja, javnih okupljanja. A dobro, da se mi vratimo knjizi, da tako kažem. Zbog određenih nametnih kontroverzija, percepcija u javnosti o nekim događajima, potrebno je izdvojiti i potkrijepiti dodatnim izvorima kako bi zaključili o njima ili bili što cjelovitiji i znanstveno utemeljeni. Dakle, s kojim činjenicama vi u knjizi potkrepljujete vašu tezu? Upravo u uvodu ove knjige dobro tako, točno tako je napisano, rečeno razlog zašto smo mi pristupili prikupljanju podataka i izdavanju ove knjige. Dakle, u knjizi nema ni jedan podatak, nema ni jedna činjenica koja nije utemeljena na dokazu, materijalnom dokazu ili izjavi živih sudionika tih događaja. Dobra je stvar što i nakon 27-28 godina od tih događaja da imamo još živi ljudi koji će nam neke stvari posvjedočiti, ali uglavnom se ova knjiga bazira na materijalnim dokazima koji postoje. Pa na primjer, knjiga je rađena na neki način tri dijela. Prvi dio donosimo vojno-politički pregled Domovinskog rata sa posebnim osvrtom na hrvatsko-muslimanski sukob u Bosni i Hercegovini, koji najviše izaziva kontroverzu. Mada i ovaj dio 92. godine. Drugi dio knjige donosi činjenice o zločinima nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini. I treći dio knjige je popis, odnosno popis žrtava ratnog zločina u Bosni i Hercegovini koji su počinile Armija BiH i Vojska Republike Srpske nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Dakle, u knjizi nema imena vojnika koji su stradali u vojnim djelovanjima, odnosno poginuli u vojnim djelovanjima, samo osobe koji su ubijeni u ratnom zločinu prema određenim odredbama, određenim pravilima ratnom pravilu. Petre, molim vas, za javnost, a i za potencijalne čitače knjige i ljude koje će to zanimati, a i naravno povjesničare, koji su to točno podaci, koje su to brojke koje nam možete sada ovdje? Ja ću iznijeti samo neke, ostavit ću prostora da i čitatelje nešto pročitaju, nema smisla iznijeti sve, ali ću samo ono što je široj javnosti do sad bilo skoro pa nepoznato. Ukupno u Bosni i Hercegovini u Domovinskom ratu, u ratnom zločinu prema našoj metodologiji i prema onome što mi smatramo da je ubijeno 3314 civila i zarobljenih vojnika Hrvatskog vijeća obrane. Više od 40% stradalih u Bosni i Hercegovini Hrvata ubijeno je u ratnom zločinu. Pa tako da je od strane srpskih snaga, odnosno Vojske Republike Srpske, ubijeno 2082 civila, dok je Armija BiH ubila 1232 civila ili zarobljena vojnika HVO-a. Ono što želimo ovdje reći po općinama ili gradovima, široj javnosti je dosta bilo nepoznato, pa moram priznati i meni prije nego što sam počeo ovo raditi, da je u vrijeme rata u Sarajevu
za vrijeme osade Sarajeva, samo Hrvata civila ubijeno 481 osoba. Mi donosimo to imenom i prezimenom ovdje. Kotor Varoš, da nevjerojatni 179. Koji uopće nije bio. Nije bio u ratu. Znači, nije. Ratni dejstava bilo kako. Banja Luka, 106 Hrvata. Također nije bilo bojnih djelovanja. Konjice i okolna sela u kojima se jako malo priča, kao ne samo Konjić, ali samo ću nekoliko navesti, 98. Podlište. Ne znam, koja, znači sela koja su vrci, sela koja su praktično zaboravljena. Bugojno, 123. Ovdje su uključena i ovaj broj nestalih, koji se tako i sve još uvijek ne znam, vidim nešto se ovih dana našlo. Dakle, ovo su brojke koje do sad nisu znao, ili je znao mali broj ljudi. Mi donosimo to u etniju. Pomozite nam u sljedećem pitanju dati objašnjenje na koji način se treba hrvatska vlast, hrvatska politika baviti s tim, a ne samo pojedinci? Pa, dakle, svakako je ova knjiga ili slična sa ovim sadržajem trebala biti napravljena prije. Rađene su neke knjige, dosije, dakle, od hrvatskih institucija, pa i od pojedinaca. Moram ovdje svakako pokojnog Ivicu Mlivončića, koji je svojim radom zaista napravio dobar posao u smislu istraživanja. Samo je drugačiji koncept on ima od te knjige, on je nažalost umro, ali je ostavio sigurno veliko dijelo knjige Zločin s pečatom, koji smo mi zaista koristili u ovom svom radu, istraživanju u prilogu izrade ove knjige. Kako to obično kod nas Hrvata biva, je li bilo nekih sabotiranja, podmetanja, ili bilo nekih onemogućavanja dolaska na izvore samih zločina, da su pojedinci izbjegavali da razgovaraju na tu temu i te ostale? Pa vidite, to bilo je. Međutim, ja sad ne bi ulazim u sferu špekulacija, koji je bio motiv da neko nama nešto ne pomogne, tako da ja neću ulaziti u to. Ja prije svega ovaj projekt naš vidim da mi dođemo do istine. A prijepore kojih ima ostavit ćemo za neka druga vremena i nama to ništa inako ne koristi što ćemo mi to negdje iznijeti. Bilo bi sigurno nama lakše da smo to mogli kroz institucije riješiti, međutim nismo, ali svejedno, međutim, knjiga je onako išla. Međutim, moram reći da kad su pitanje institucije Republike Hrvatske, ja stvarno ovdje dugujem zahvalnost, zaista dr. Ante Nazoru, direktoru Hrvatskog dokumentacijskog centra, koji je sve svoje ljudske, materijalne resurse stavio nama na raspolaganje i u ostalom se i on sam uključio kao autor, i da ova knjiga ugleda svjetlo dana. Sigurno bi, možda bi mi to sve i napravili, ali bi bilo jako teško bez potpore i materijalne, i ljudske, i u smislu dokumentacije, bez toga zaista. Dakle, i njegovim ljudima se zahvaljujem, doktoru Davoru Marijanu, a da kako najviše general Jelić, koji je inicirao sve ovo da se ono. Kakav je odgovor hrvatskih nacionalnih institucija unutar Bosne i Hercegovine, poglavito politički, na vaš zahtjev da se pomogne razotkrivanju tih zločina na Hrvatima? Neki su se odazvali materijalno, neki pojedinci se uključili, prije svega, ovdje sam rekao, zapovjednici ratnih postrojbi, kojima se stvarno zahvaljujem što su našli još malo snage da ovo dotrajamo do kraja, iako i iscrpljeni, i obespravljeni, i bolesni, i tako dalje. Nije bilo značajne potpore od institucija, općina i tako dalje, ali svejedno, evo, rekao sam, neću nikoga ovdje prozivati posebno, ja se zahvaljujem svima koji su pomogli, zahvaljujem se i onima koji nisu pomogli jer su nam dali još veći moral, motiv da napravimo ovo što smo počeli. Koliko sam i ja imao priliku baciti pogled na stranice knjige, ali
uglavnom sve stranice knjige vrlo snažno svjedoče o tome da je i Haški sud ignorirao zločine nad Hrvatima, počeo od Križančeva sela pa sve do Sarajeva, Mostara i ostalih mjesta na kojima se dakle, tu postoje na neki način dva problema. Prvi problem je da je zaista Haški sud za zločine nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini osudio dvojicu oficira, časnika armije BiH na nekakve simbolične kazne. Dvije godine i tu se završila priča kada je u pitanju Haag. Druga stvar je, mi imamo problem medijske blokade. Nećete valjda reći da je ovo prvi intervju koji je s vam vezano za Hrvatsku. Sa mnom sigurno je prvi. Onda moramo posebno zahvaliti gospodinu Maršiću. Posebno je to važno da su se izvješćivanja tijekom Domovinskog rata bila jako štura na neprofesionalan, neprikladan način se prikazivalo Hrvatsko vijeće obrane, njegova borba za opstojnost na ovim prostorima. I onda ja bih rekao da iz toga, sad neću reći koji su to mediji, ja bih rekao nekako svi koji su, svi znaju gdje je stupni do, gdje je Križančevo selo, svi znaju gdje su ta mjesta. Međutim, stradanja. Malo ko zna šta se dogodilo u Trusini, u Grabovići, u Uzdolu, pa da ne govorim o selima oko Vareša, Kaknja, pa ti su ljudi jako stradali gore. Niko, nema medijski da se to je, ali ova knjiga sve to donosi. Dakle, točno popise pod vremenskoj dinamici, popise mjesta stradanja, popise ljudi koji su tamo stradali, civili i zarobljeni vojnici, i na neki način pokušali smo kroz ovu knjigu razviti tu medijsku blokadu. Ja se nadam da ovo, ako već kažete da je prvi, onda nadamo se da nije zadnji, jer se upravo radi na predstavljanju i prezentaciji knjige diljem i Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Gdje će biti ta prva? Dakle, mi smo već imali 20. veljače ove godine i to nam je bio primarni cilj, ja bih rekao u početku, da se knjiga prezentira u Briselu, u središtu Europskog parlamenta, i to smo uspjeli riješiti i ovim putem se zahvaljujem i ljudima koji su nam to omogućili. Neću reći imena i prezimena da ljudi ne bi imali drugu vrstu neugodnosti. I to je bilo stvarno dobar potez. Druga prezentacija se dogodila 18. lipnja. Ove godine, bili smo i mi planirali 33. ove godine u Zagrebu, međutim zbog ove korona krize, zaista, i htjeli smo da to bude prvi put u Zagrebu. Međutim, ona je pomjerena i dogodila se, opet uz određene epidemiološke mjere, u dvorani u Hrvatskom arhivu, gdje su zaista eminentni ljudi iz hrvatske politike i vlasti došli poslušati šta se ima čuti u vezi ove knjige. Mi smo bili planirali 27. kolovoza ove godine u dvorani, velikoj dvorani Kostače. Želimo to napraviti na jedan dobar, neću reći spektakularan, ali dostojanstven način. Međutim, ponovo je ovaj dio priče oko krize, korona krize nas u tome spriječio i ne znamo šta će se događati u budućnosti. Mi ćemo svakako nastojati da prezentaciju, evo i na ovakav način, pa onda i prezentacijom to napravimo, makar malo i čekali, želimo to napraviti dobro, da to bude dostojno onoga što u knjizi piše. Recite nam sad još, izdavač knjige je? Izdavač knjige, to sam zaboravio reći, dakle su Udruga Hrvatska zvona i Hrvatski dokumentacijski centar Republike Hrvatske. Tako da i knjiga se može nabaviti, dakle u ovoj verziji hrvatsko-engleskoj već sad, a hrvatska verzija, dakle tamo ja mislim od 15. rujna, po cijeni, cijena ovog dvoknjiža je 80 maraka, a ova će knjiga biti na hrvatskoj verziji 60 maraka. To je, ja bih rekao, simbolična cijena u odnosu na ono i kvalitetu papira i tehnologiju kojom je rađena i zaista je to Dobro, to je za tržište Bosne i Hercegovine. Za tržište Bosne i Hercegovine. U kunama će biti kvalitetno te cijene. Ja.
Evo, znači to. Ja... I sad samo još za kraj neka, da tako kažem, poruka, da tako nešto što bi pozvalo ljude da se otvore, da budu jasni po pitanju zločina, da pravne institucije Bosne i Hercegovine na ime svjedočenja u knjizi, na ime činjenica u knjizi, pokrenu određene procese i da se to napokon, ili to kako vi kažete, istina napokon iziđe na vidu. Dakle, mi često puta apeliramo na to, međutim, taj apel mi se nekako osobno čini više, neću reći kontraproduktivan, nego prošlo je puno vremena. A sad kako se treba doznati istina i ovaj način da se dozna istina. Želim reći ovo da sve činjenice, sve ovo što sam i naveo u knjizi nije usmjereno ni protiv koga. Od žrtava svih, bilo kod da on bio, ostaje samo ime i prezime i mi se moramo dostojno odnositi prema, prema svim žrtvama. I da vršću jednim citatom našeg recenzenta, a mog prijatelja, prijateljice velike Nike Pinter, koji u recenziji knjige kaže: živima dugujemo poštovanje, a mrtvima samo istinu. I upravo mi smo želili da ovom knjigom to i postignemo.